Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan, srećan pozdrav. Drago nam je da ste opet s nama ukoliko nas gledate na našim društvenim mrežama ili uživo na večeru u programu Sport Klub Televizije. U tom slučaju, naravno, dobra večer. Zanimljivi gosti danas, a i više manje jedan domaćin, ajmo to tako reći, drugi gost, osim moje malenkosti, ali bit će super zanimljiva tema, vjerujem, jer s nama je danas dr. Zoran Bahtijarević, naš ugledni, ne samo sportski liječnik, ali u ovoj funkciji čovjek koji je već 30 godina, možda i više od toga, uz sport i zasigurno sve zna i o trenutačnoj situaciji i o svemu o čemu treba razgovarati u sportu kada je medicina u pitanju. I Ivan Ivković, evo nemam Ivane kod tebe tako dugi uvod, ali Ivan Ivković samo ima i prezime, znamo o čemu se tu radi. I vjerujem da nećeš zamjeriti ako ne dodam još ništa na to. Pa treba se reći da o zdravlju uvijek najviše znaju doktori i bolesnici. A pošto imamo jednog doktora, onda znamo u kojoj bi ja upao kategoriju, ne? Dobro, ajde, imamo jednog doktora i dva tu, možda bolesnika, nadamo se ne tako bolesna. Bakta, pa evo na početku odmah ću da razjasnim par nekakvih stvari. Znamo se već dugi niz godina. Ti si sjajan doktor, još bolji čovjek, pa ćemo mi biti na ti, nećemo sad tu si ići na vi. Komplementima, dobar dan i dobro veče svim gledateljima prije svega. Vas dvojicu sam pozdravio, ali evo ponavljam još jednom i ovaj službeni pozdrav. Ja ću se, Ivane, ipak nadati da ne spadaš u kategoriju bolesnika, mada u ovom današnjem vremenima teško se u tu ne svrstati. Da. Pa koliko htio sam reći hipohondski. A hipohondar, da. Dobro. Da, na sreću nema nikakvih fizičkih problema, barem ne trenutačno koliko ja znam, ali ovaj drugi dio o tom bi mogli raspravljati, ali dobro, to ćemo drugom prilikom, kada neko drugi dođe. Premalo nam je vremena. Premalo. Zorane, evo, ajmo krenuti odmah na početku od aktualne situacije. Evo, vidjeli smo, ovoga se vikenda odigralo jedno kolo u jednoj značajnoj Europskoj nogometnoj ligi. Do sada smo imali priliku gledati Bjelorusiju i programu Sport Klub Televizije, koja je nekako pregazila koronu, ajmo to tako reći, ne samo nogometno, već općenito, bez bilo kakvog zatvaranja, bilo kakvih dodatnih problema. Sada je u Njemačkoj ligi odigrano kolo nakon dosta dugo vremena bez sporta općenito, ali i sa smanjenim intenzitetom života uopće, ne samo u Njemačkoj, već u svim državama svijeta. Pa evo, kako ti vidiš ovo otvaranje, je li ovo pravi trenutak za tako nešto? Pa prije svega, što se tiče Bjelorusije, a rekao bih pa i Hrvatske i mnogih drugih takozvanih istočnih zemalja, ne bih ja njih smrštavao među istočnoj njihovom geografijom niti politikom, nego činjenicom da su to zemlje u kojima je u novorođenačkoj dobi bilo obavezno BCG cijepljenje. Postoje sada sve više i više nekakvih istraživanja koje ukazuju na to, pokazuju da ipak zemlje u kojima to obavezno su imale puno blaži tijek ove pandemije. Naravno da vrlo malo znamo o tome i postoji, ostaje još puno, puno toga što moramo dokazati, ali činjenica je da se to nekako povezuje sa time. Ali ako pogledate zapravo brojke, evo sad nas malo Rusija doduše demantira, me Rusija sa relativno velikim brojkama. Međutim, ako pogledate brojke, velika većina drugih je dosta dobro prošla ili manje loše od drugih prošla u ovoj pandemiji. Ovdje u Engleskoj, po tim mislim, situacija nije baš blistava, iako se radi o velikoj zemlji. Kažu 70 milijuna ljudi ovdje živi, nešto manje od toga, tako da čak i taj postotak oboljelih, odnosno umrlih, pa i nije tako velik. Je li ovo za sada nekakav razvoj situacije kakav bi trebali očekivati? Hoće li, je li sada ovo opadanje, ajmo to tako reći, u svim zemljama manje više, osim zemljama Europe, nešto što se trebalo dogoditi u ovom trenutku? Je li ovo pravi trenutak na potpuno ukidanje svih mjera ili kako bi, što bi uopće trebali napraviti? Pa znaš što, kad god ja sam pomislim da smo pretjerali sa mjerama, onda pomislim i na Italiju, Francusku, pa i London, New York, Španjolsku i tako zemlje, gdje je zapravo gdje su mjere uslijedile, rekao bih, kasno, ako ne i prekasno, i tada su probili se nekakvi kapaciteti zdravstvenog sustava. I to je taj kapacitet zdravstvenog sustava, srećom, u Hrvatskoj daleko, daleko veći od ovog što smo
imali. Pitanje je zapravo da li ćemo, da li, na koje nemamo odgovora, odgovorit će nam jesen ili iduća godina, da li smo možda trebali dopustiti malo više bolesti da bi se nacija bolje prokužila. Ne znam, odgovor na to nemamo. Slažem se s kolegom Capakom da smo, rekao bih, kupili nekoliko mjeseci relativno normalnog života u kojima se može svašta dogoditi. Zanimljivo je i znanstveno i ovo sportsko-nogometno nebo ili horizonti, kako god, zato što se na horizontima ovog stručnog i znanstvenog neba svakodnevno pojavljuju novi lijekovi. Mnogi od njima, od njih, nažalost, nadriliječnički, dakle, koji svašta obećavaju. Međutim, ima nekih vizija i naznaka da bi, ja očekujem, za jednu godinu dana mogli imati cjepivo raspoloživo za sve i to će biti definitivno rješenje. U ovom trenutku, u ovom trenutku nitko ne može reći da li korona ima sezonski karakter. Može se dogoditi slučaj kao sa SARS-om da se ona samu sebe poništi nakon jednog kruga, međutim ne smijemo zaboraviti da je SARS trajao godinu i pol dana i da i dan danas imamo sporadične slučajeve koji iz nekog razloga ne buknu kao što je buknulo onda. Teško je sada odgovoriti na ta pitanja. Radim na protokolima povratka nogometu i u Hrvatskoj i u UEFA zbog svoje pozicije i moram priznati da se poneki put osjećam ko vrač, jer se od mene očekuje da odgovorim nešto, ili vidoviti bahta, jer se od mene očekuje da odgovorim na nešto što ne znam što će se dogoditi. Spomenuo si nadriliječništvo i svakakve ove lijekove koji su se pojavljivali putem različitih mreža, pa onda bilo mi je zanimljivo čitati u jednom trenutku, a i malo sam se ponadao ovo kad su rekli da alkohol liječi koronu, mislio sam, ajde. Wishful sad, thinking, wishful thinking, ali meni je drago ako si ti imao izgovor. Baš mi je nešto letilo i tu, ako ništa drugo, barem sam se tu večer imao priliku. Imao popiti. Priliku se osjećati bolje, ako ništa osjećati drugo. Nadam se da je osjećaj potrajao i drugo jutro. Ne baš. Ne baš toliko. Ivane, ne moraš se nadovezati na ovu temu, već na ovo što smo spomenuli prije toga. Počeo se nogomet igrati, na sreću. Ozbiljni nogomet u ozbiljnoj ligi kao što je Njemačka liga. Ti si dobar poznavatelj njemačkog nogometa. Još jedna ozbiljna liga se sprema otvoriti, to je hrvatski nogomet. Tako liga. Je, dobro, to smo ostavili za posle. Naravno. Naravno, što se tiče utakmice koje su odigrane pred praznim tribinama, odnosno bez publike, dekor baš nije bio nekakav. Pa evo, kako to izgleda iz tvog kuta? Sigurno si pogledao većinu utakmice, ako ne sve. Što se tiče highlighta sve, što se tiče onako od 90 minuta sve koje si mogu gledati uživo. Dakle, 4 termina su bila dostupna, sva 4 sam srećom iskoristio za utakmicu i na račun toga sam uspješno eskivirao jedan dječji rođendan. Tako da spojili smo ugodno s korisnim, to jest ugodno s ugodnim. I mogu reći da i dosta sam slušao recimo po različitim televizijama, što njemačkim, što engleskim, kako se pričalo o Bundesligi, apsolutno prva stvar koju su svi rekli, treba će vremena da se sami igrači, a i gledatelji, naviknu na takvo ozračje. Jer to stvarno djeluje... Ivana, ja se ispričavam da su igrali u hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji, imali bi dovoljno iskustva igranja pred praznim tribinama, tako da... ali to je tužno. Ja ću reći kao neko ko je bio insider na velikoj većini tih utakmica, to je vrlo tužno. Evo. Sablasno je riječ, recimo, koja meni prva pada na pamet, jer onako slušati u prijenosu kako se čuju glasovi, nažalost na nekim našim utakmicama HNL-a to imamo prilike redovito slušati, to je nešto što u Bundesligi jednostavno ne postoji. To je, unatoč svoje popularnosti, Premier Liga i dalje liga koja prosječno ima najviše gledatelja po utakmici i gdje postoje doista neki stadioni koji su toliko zvučni da se po nekim mjerenjima produciraju najviše decibela po žitelju stadiona. Primjerice, najbolji primjer takvog stadiona je Commerzbank Arena u Frankfurtu. Znači, to je, ja sam bio tamo, to je brutalno glasan stadion, ali baš po mojem mišljenju najglasniji u Njemačkoj, iako se uvijek spominje, naravno, Westfalen, to je signali Duna Park, gledati utakmicu Eintrachta, bez i jednog glasa protiv Gladbacha.
To je bilo nešto što stvarno, evo, je baš nezamislivo i Eintracht je krenuo u utakmicu. Dakle, ta utakmica je baš nekako mi najviše se dojmila, jer je najviše zapravo pokazala, mislim da su tu ti igrači bili potpuno psihološki odsječeni. Znači, oni su igrali, neko da igraju u gostima, oni su igrali kao da igraju pod prijetnjom smrću ako pobjedaju utakmicu. Oni prvih 20-30 minuta uopće nisu bili na terenu. I bilo je dosta ekipa u ovom kolu za koje se moglo zamijetiti, ali za to je, pretpostavljam, najzaslužnija pauza. Neki su se dobro prilagodili, neki nisu. Koji su pogotovo prvih pola sata igrali kao da nisu profesionalni nogometaši. Pa ja tu moram sad dodati jedan medicinski komentar, a činjenica da 2 mjeseca i skoro 2,5 pauze ostavlja traga na ljudskom organizmu. Činjenica je da su oni relativno kratko trenirali zajedno, skupam, što ćemo mi našima ćemo ipak omogućiti minimalno 3 tjedna, a oni su, koliko sam shvatio, svega 10 dana trenirali zajedno. Treba će nekog vremena i, rekao bih, trenersko-taktički da se oni upoznaju ponovo, jer neke stvari, neke radnje, neki pokreti koji su nekada bili automatski, sad se moraju ponovo usvojiti, ali činjenica je isto tako da medicinski gledano mi nemamo, ovo je prvi put u povijesti, ja mislim nakon Drugog svjetskog rata, a nogomet onda i nogomet sada su potpuno dvije različite stvari, da imamo jedan kompletan prekid sporta općenito, a onda i nogometa. I mi možemo povući nekakve paralele, često puta sam to rekao, sa ozljedama, sa dugotrajnim ozljedama i povratkom igrača nakon dugotrajnih ozljeda. Mislim da ćete se obojica složiti da čak i ako ti igrači izbjegnu nove one sitne problemčiće, istegnut mišić, uzvrnut iz glob, bolovi u leđima, bolovi ono, da im treba neko vrijeme da se ponovo uklope u tim i ponovo nađu svoje mjesto i počnu igrati na onoj razini na kojoj su igrali prije. Neki nikada ni ne dostignu tu razinu. Tako da vidjet ćemo, moglo bi biti tu velikih iznenađenja. Slažem se sa Ivanom, oni koji su se, ima neki koji su se bolje prilagodili i ti će vjerojatno bolje proći u ovome i bolje iskoristiti ovo tu. Baksa, spomenuo si, ispričavam se Ivane, spomenuo si ta 3 tjedna, pa meni se čak i, mislim, ta 3 tjedna to sad uzimamo kao nekakav dugačak period, recimo, za nastavak sezone, iako to nije ništa za ozbiljnu momčad, dakle nekakav profesionalni tim koji se bori u nekakvoj ozbiljnoj ligi, pa čak i u nezubiljnoj, da bi se počeo baviti nekakvom ozbiljnom fizičkom aktivnošću tih 3 tjedna, posebno za uigravanje nekakvih... Ja sam, možda si me krivo shvatio, ja sam mislio 3 tjedna zajedničkog treninga, naši će imati zapravo gotovo dva mjeseca priprema, jer su oni imali individualni rad, pa sada će imati rad po grupama od 5 i sada imaju zapravo pripreme. Dakle, što se tiče fizičke spreme, mislim da će to biti dovoljno. To je 3 tjedna negdje i traju pripreme za velika svjetska i druga prvenstva, 3 tjedna negdje traju one predsezonske pripreme, rijetko kada više, dakle, ali ima nešto drugo, a to je da ni jedne pripreme, ni jedan trening ne može nadomjestiti utakmicu. Jer ćeš ti na utakmici, pogotovo nošen s ovim što je rekao Ivan, dakle, na krilima navijača, endorfina, adrenalina i svega onoga što tvoj organizam luči u takvoj atmosferi, napraviti i onaj jedan pokret više koji ne napraviš recimo za vrijeme treninga. Za vrijeme treninga, za vrijeme prijateljskih utakmica svi pomalo kalkuliraju. Pa ćeš istršati, neku loptu ćeš pustiti, neki ćeš duel preskočiti, nećeš ući onako oštro kao što bi ušao. Dakle, ni jedan trening ne može nadomjestiti redoviti ritam utakmicama. U krajnjem slučaju to vidimo i kod onih igrača koji dođu na velika natjecanja sa klupe. Jel? Oni jednostavno nemaju onu snagu i onaj ritam, u najčešćem broju slučajeva, iznimke potvrđuju pravilo, kakve imaju oni koji su u natjecateljskom ritmu. Zato se ne bez vraga stalno koristi izraz natjecateljski ritam, ili on malo drugačiji od onog utreniranog. Evo, vidjeli smo, pratio sam jednu utakmicu iz Dortmunda, ovaj ruski derbi, pa otprilike sam imao priliku vidjeti, kao i svi ljudi koji su to pratili putem televizora, kako izgleda ta sama priprema za utakmicu, odnosno ulazak u utakmicu s te nekakve medicinske strane. Svi su sa maskama, bez obzira na igrače koji igraju ili ne igraju, izlaze na teren
sa maskama poslije ova prva momčad, odnosno igrači koji počinju utakmicu su bez maske na zagrijavanju. Pomalo, ne čak pomalo, sve to izgleda prilično opskurno i nekako sam da, i mišljenja sam da će teško to uspjeti ispoštivati baš u svakoj utakmici, u svakoj sekundi. Ovo znamo da je bilo Za Njemce sam siguran da hoće. To je jedan. Dva, ne možemo to promatrati generalno. Kao što je epidemija zapravo po različitim zemljama imala različitu sliku i iskazala različito lice. Njemačka je prošla zapravo puno gore nego Hrvatska. Epidemije je bilo puno više nego u Hrvatskoj. To su pokazala i testiranja igrača. Kod nas za sada ni jedan igrač nije pozitivan na testiranjima. Mi smo isto odlučili testirati. Međutim, mi smo odlučili za jedan umjereniji, rekao bih, pristup, zato što je epidemiološka situacija u Hrvatskoj drugačija nego u Njemačkoj. S druge strane, ima zemalja koje su išle još tvrđe od Njemačke. Francuska je završila svoju sezonu, Nizozemska je završila svoju sezonu. Za Italiju još ne znamo, a vidjet ćemo. Španjolska, Belgija je završila svoju sezonu. Mora se znati da je tamo i mišljenje javnosti jako značajno. U Nizozemskoj i u Belgiji je mišljenje javnosti bilo izrazito protiv nastavka sezone. Dok si recimo u jednoj Španjolskoj će tamo biti mišljenje javnosti apsolutno na strani nastavka sezone. U Velikoj Britaniji, odnosno Engleskoj, je mišljenje javnosti na strani, koliko sam ja shvatio, ti nam možeš možda bolje reći, na strani nastavka. Dakle, i to nije za zanemari. Druga stvar je... Ovdje se svi apsolutno bore za nastavak. Ako te mogu samo prekinuti, za nastavak natjecanja. Ovdje, kao i kod nas, otprilike, nogomet više od igre. I ovdje je sada već to vrlo političko pitanje. Ono, ajmo dovršiti tu sezonu. Znači, Premier Liga se mora igrati bez obzira bilo tu spaljena zemlja. Oni igraju na Božić i na Novu godinu. Dakle, nema tu pauza. Ono što mene zapravo, što ne smijemo zaboraviti, a to je da je nogomet isto tako i na određeni način ogledalo javnosti i na određeni način taj nogomet služi kao jedan pokazatelj drugima. I Njemci su djelomično onakvi disciplinirani i posloženi i strukturirani kakvi jesu, si djelomično to nošenje maske i sve skupa morali instalirati i kao jedan primjer javnosti. Mi kad razgovaramo na razini UEFA, isto tako razgovaramo da je nogomet role model, da mnogi u nogometašima i u nogometu gledaju, da naravno podležan brojnim kritikama i da će ga svi gledati pod povećalom, a s druge strane gledaju kao primjer. Tako da se u nekim situacijama doista te maske trebaju nositi. Čak i onda gdje nekom se može učiniti smiješno. Ne smije se zaboraviti upravo ta jedna uloga primjera drugima. Mi bi mogli argumentirati to sa zdravorazumske priče. To su ljudi koji su cijepljeni. Dakle, svi ovi koji su u Njemačkoj nastupili nisu cijepljeni, ispričavam se. Testirani 24 sata prije utakmice. Dakle, oni su u onom sigurnome prozoru. Oni su zatvorena grupa koja se stalno kreće zajedno od treninga do putovanja. I kad bi ih tretirali doista kao zatvorenu grupu, onda maske među njima ne bi bile potrebne. Ali s druge strane, ne smijete zaboraviti da nas gleda cijela, da njih trenutno gleda cijeli svijet, da cijeli svijet u njima gleda primjer i da oni svojim primjerom isto tako šalju jednu poruku. Da, to je možda i PR više priča nego što stvarno može... Javnost, čak bih rekao prije javno zdravstvena nego PR-ovska. Ne mislim da je to jedan PR-ovski spin, nego mislim da je to jaka, snažna javno zdravstvena poruka o načinu ponašanja. Ako se mi tako ponašamo na klupi, onda se vi možete ponašati tako i doma. Mislim, o općenito nošenju maske bi se sad dalo razglabati. Međutim, ima jedna stvar zašto maske definitivno jesu sigurne. To je, evo, ja ću iskoristiti sad ovaj trenutak da za jednu javno zdravstvenu poruku. Maske nas prvenstveno štite od nas samih. Maske ove klasične koje mi imamo i koje možemo nositi nas neće zaštititi od infestacije virusa putem aerosola, jer su za njega prodorne. Međutim, one će zaštititi, ako sam ja bolestan i s vama se nalazim u bliskom kontaktu, vas dvojicu će zaštititi. Ali kako štite mene? Pa štite me od mojih ruku. Ne znam jeste primijetili, ja sad od kad imam ove virtualne komunikacije, stalno se pratim na ekranu i sam sebe ulovim da mi ruka non stop negdje ovako, to se skupa. Kad imate masku, to ne možete učiniti.
Ima onaj jedan mem gdje je jedan naš političar pokušao popiti kavu s maskom i zapeo. Koliko god su to drugi shvatili iz drugih razloga, meni je to genijalno zapravo zato što upravo nauči čovjeka da urođeni pokret, oni nisu oni urođeni, ali nama nekakvi automatske radnje sa maskom ne možemo izvesti. Prosječan čovjek dnevno 2 do 3 tisuće puta se dotakne po licu sa rukom. A ruke su one gdje mi zapravo... Psihopata. Oni to radi više. Psihopati manje puno to radi. Vas dvojica se niste uopće dotaknuli. A, ko što sam ti rekao, ne? Znaš u kojem si društvu. Eto. Drago mi je da smo u virtualnom svijetu. Ja tu i tamo, Ivan, uopće se ne diram da, po licu. Svaka čast. Ivan, kad smo već... Ja sam htio komplimentirati koliko ste disciplinirani za razliku od mene, koji bi to trebao biti jedna automatska radnja da se ne diram, ali nažalost ne mogu se pomoći. Dobro, i mi se volimo dirati isto. Ivane, vezano za čisto nogometnu stranu, koliko će uopće patiti kvaliteta nogometa nakon svega ovoga? Neko je generalno mišljenje, jako je mali uzorak da bi se sad donio zaključak na temelju samo prvog kola, jer doista postoji situacija gdje bismo možda nakon 2-3 odigrana kola mogli reći, evo sad kad su ekipe ušle u taj natjecateljski ritam, sad je to opet isto kao i prije, s time da stvarno ostaje taj kemijski element priče što je Zoran bio pričao, gdje stvarno publika utječe na to da se luči veća stopa adrenalina i drugih stvari koje ti onda pomažu, ako ništa drugo, u agresivnosti i sličnim stvarima. I nekakav je unisoni zaključak, apsolutno svih analitičara koji su pratili Bundesligu, je da nema one agresivnosti Bundeslige, da je općeniti dojam da su dueli bili puno blaži, da dosta igrača nije punim intenzitetom ulazio u duele. Recimo, bili su konsternirani za Schalke, koji je inače jedna onako građena kao radnička, fajterska ekipa, i još je bio taj rurski derbi koji se uvijek igra na nož, koliko su mlako igrali cijelu utakmicu. Ali nisu oni bili jedini, bilo je tu još par ekipa, recimo Hoffenheim, je odigrao strašno mlaku utakmicu protiv Hertha, dok je Hertha igrala baš jako fajterski, primjerice. Ali znači, generalni zaključak je da se moglo vidjeti smanjenje intenziteta igre u ovom prvom kolu, što možemo djelomično prepisati tom nedostatku natjecateljskog ritma, ali treba će dobro pratiti da se vidi hoće li se to nastaviti. Čini mi se da je to bilo golim okom vrlo vidljivo. Podataka je još uvijek relativno malo da bismo mogli reći, evo, prosječna utakmica Bundesliga ima toliko duela, sad smo ih vidjeli ovoliko. Iako mi se čini da će brojke jednu kad ih se bude pomnije analiziralo isto to potvrditi, što je, meni je to bilo prilično očito. Pa ja, osim toga i nama koji gledamo, nedostaje onaj huk sa tribina, žvižduk, navijanje, podrške, sve skupa, tako da i to isto nas malo stavlja u poziciju gledanja trening utakmice više nego prave natjecateljske. Tako da ja znam, mislim, to mogu reći sa aspekta nekog koji je sjedio na klupi, pa kad to nedostaje taj huk, pa makar i protivničkih navijača, jer i to isto može biti motiv, nedostaje to. I onda se nađete u situaciji doista kad čujete svaku riječ izgovorenu na stadionu tijekom utakmice, trenera, protivničke momčadi koja još odjekuje između tribina, da je to zapravo... I gledatelj dobiva jedan psihološki, rekao bih, osjećaj da je utakmica manje napeta ili manje tvrda. Mada ona možda kad bi ju smjestili, bilo bi interesantno takvu utakmicu staviti elektronskim putem pa nas snimiti okolo ove tribine. Ja sam siguran da će neko doći na tu ideju da ako nastavimo dugo ovako igra da se otraga na snimi. Došli su Danci, ali mislio sam ko u filmovima stavi tribine u zelenu boju i onda otraga nalijepit publiku da navija. Da, Fox već ima tu ideju da ako u 9. mjestu kad krene NFL, ako se neće moći igrati sa publikom, da naprave virtualnu publiku za prijenose i da se na taj način gledaju utakmice. I mislim da je to nešto što će za recimo NFL, a vjerojatno i za NBA i za ostale američke sportove vrlo brzo usvojiti sve televizije. Pa, na trenutak sam se bio izgubio, nažalost, ali stigao sam na vrijeme. Baš sam razgovarao danas ili jučer, ne sjećam se više, s Igorom kolegom iz redakcije, kako postoje neki sportovi koje je gotovo nemoguće pratiti bez publike i postoje neki koje se može gledati bez publike. Nogomet je definitivno jedan od tih za koje mislim bez navijača gotovo
da je nekako na granici negledljivosti. Recimo, ne znam, rukomet ili možda vaterpolo bih mogao gledati bez gledatelja putem TV ekrana, ali nogomet je zaista teško zapratiti. Jel se slažete sa mnom? Ja ću čak reći ovo što si rekao, nogomet, rukomet, ovi sportovi, kad ih gledaš na televiziji pa je malo publike, pa čuješ one tenisice na, kako se kližu i škripe po podu i nedostaje ti publika. Dakle, ja mislim da publika je evidentno vrlo značajan dio i čimbenik u sportu i svima nam nedostaje. I onima koji igraju, nama koji smo na klupi i onima koji gledaju. To je jednostavno, u krajnjem slučaju sport se i igra zbog publike. Ova publika koju mi vidimo na ekranima je jedno, ali na stadionima kad si ti, to je sasvim drugo. I sport se zbog toga igra. Samo da nadopunim ako mogu. Dakle, postoje sportovi za koje je predviđeno da se šuti tijekom samog prijenosa. Recimo tenis je jedan od njih, to je tijekom samih poena ili samog događanja glavnice, matrice sporta. Tenis, snuker i drugi takvi sportovi. Tu sigurno da publika manje onda fali kada se gleda taj sport. Ti sportovi će, čini mi se, puno lakše i nastaviti bez publike. Ono što će nogomet i ostali sportovi gdje je publika jako uključena unutar same događaje, a recimo primjerice ako uzmemo i košarku i američki fudbal, publika i utječe recimo bukom, dekoncentrira igrača kod slobodnog bacanja ili recimo u američkom fudbalu gdje još više utječe, gdje anulira jedan taktički element igre quarterbacka koji publika zna biti toliko glasna da ovi ne čuju što on viče, on mijenja akciju. Znači ona doslovce vama miče jedan taktički element cijele priče, a često u nogometu ponekad igrači ne čuju trenera od toga koliko je publika glasna, tako da plus sudački bajs, da ne pričamo o tome, tu ima čak dosta i dobrih istraživanja na tu temu, gdje je sudcu uvijek recimo lakše da sudi 11-terac ako 80.000 ljudi vrisne da je nešto 11-terac. Ali ono što je tu, što se tiče gledanja utakmice, zapravo mi sve što čujemo je huk. Mi ne čujemo takozvanu realnu publiku i zapravo doživljaj prijenosa, kad se recimo igra neka simulacija nogometa, pa se čuje taj huk, bila to FIFA ili Pro Evolution Soccer, taj, vrlo je zapravo sličan koliko je ta simulacija slična realnoj publici. Tako da bi se za potrebe prijenosa vjerojatno moglo i simulirati nešto dovoljno slično da je ugođaj, pa neću reći isti, ali barem dovoljno sličan da je gotovo isti. Dobro. Shvatio sam otprilike o čemu ste razgovarali, iako sam ponovno nestao, nisam otišao uzeti lijek za koronu, nego mi je opet pukla veza. Ne, neprirodno si se ukočio, ja sam se sjetio onog psihopata pa sam se malo zabrinuo, ali nakon nekog vremena sam shvatio da si se ukočio samo. Ne znam jeste li prošli to, tu priču, ali mislim da niste, jer vjerojatno bi se na tome još zadržali. Bahta, spomenuo si Hrvatsku nogometnu ligu koja se također nastavlja. Pa kakva je tu situacija, što nas tu očekuje, kakve su mjere, što ćemo, na koji način će se odigravati utakmice? Pa tu zapravo sad dolazimo do toga da ja, da sam ti rekao da ne bih smio to u ovom trenutku komentirati bez dozvole Nogometnog saveza, ali je, ću reći samo da su mjere prilično slične njemačkima, osim što su naravno prilagođene Hrvatskoj, prije svega epidemiološkoj situaciji, a onda i ekonomskoj. Naime, dok se u Njemačkoj, ne nebitno. Mislim, to je nešto u čemu sad razgovaramo na mnogim institucijama, instancama, o tome kako postaviti, dakle, nekakav set ili normu za testiranja, jer ja sumnjam da će ove norme za testiranje koje ima Bundesliga moći pratiti juniori, recimo, nekakve županijske lige. I onda se postavlja pitanje, ako si norme za testiranje napravio tako visoke za Bundesligu ili recimo za Champions League, ne da Bože, kako ćeš opravdati činjenicu da nije, da to isto ne radiš za nekakvo dječje natjecanje? Da li to znači da je nečiji život vredniji od onog drugoga? I naravno, tu dolazimo u jednu tešku etičku zavrzlanu. Ja općenito mislim da se te mjere treba prilagoditi prvo epidemiološkim, drugo zdravstvenim normama i treće zdravom razumu. I ne smije se zaboraviti koliko god to bilo teško za izreći, nešto što se zove cost benefit. To je, imaju li smisla neke mjere potrošiti
silne milijune kuna za neke mjere koje zapravo, čiji efekt u konačnici je nikakav ili zanemariv. Da, bez obzira, to je politička onda odluka. To postaje politička odluka. Slažem se, mada bi to morala biti i zdravstvena odluka, po meni. Nekada, kad je zdravstvo bilo puno manje ispolitizirano, od doba Andrije Štampara, se itekako mislilo o cost-benefitu pojedinih zdravstvenih odluka. Međutim, gledano epidemiološki, Hrvatska je u ovom trenutku u jako dobroj situaciji. Mada koronavirus, kao što smo pričali u pripremi ove emisije, je tu među nama. Mi imamo doista 1, 2, 3, 4 slučaja dnevno sada. Dakle, izlazimo iz faze epidemije, ne dođe li do nekakvog neželjenog ekscesa, čega se pomalo bojim imajući u vidu našu ležernost prema svim mjerama mogućima, ali da nismo usamljeni u tome pokazuje jedan prizor kojeg sam vidio na Facebooku iz Ciriha, gdje je ona glavna njihova ulica navečer, jučer kako su dignute mjere, odjednom bila puna ljudi, čovjek na čovjeku. Dakle, rekao bih da je to svojstveno svim nama ljudima da ne volimo promišljati preventivno. No ne dođe li do nekakvog ekscesa, mislim da Hrvatska u ovom trenutku, barem za ljeto, može biti sigurna. Što će nam donesti jesen, ne znam. Niko ne zna. Ja ne znam i niko ne zna da li će korona sama sebe poništiti ili će doći do takozvanog njenog uništenja ili će se pojaviti ponovo u jesen kao sezonska bolest, kao gripa. I onda da li ona tu da ostane ili će biti kao SARS i MERS, jedna bolest koja je buknula, onda je nestala. To nažalost ćemo saznati za godinu dana ili koju godinu. I to će uvelike diktirati potrebne mjere i sve skupa. U ovom trenutku bih rekao da nas ne očekuju tako složena i velika testirana kao što su Njemačka, to je broj jedan. Broj dva, mislim da su razlozi povratku nogometu u Njemačkoj, Španjolskoj, Italiji, Engleskoj, potpuno drugačiji od ovoga što goni nas, zaljubljenike u nogometu u Hrvatskoj, dok se tamo evidentno su gubici u televizijskim pravima. Pustiti gubitke na ulaznicama. Kad pogledaš koji su gubici u televizijskim pravima, pa onda još posljedično u proizvodnji, u marketingu, brendu, po cijelom svijetu nekupovanje dresova, ljudi su skloni zaboraviti, dresovi, prodaja dresova, onih memorabilija, raznih pretplata, raznih web shopova, raznog svega, onda su gubici enormni. Teško da to može biti razlog za nastavak hrvatskog nogometa. Ono koje motiv nas par što je motiv nas par zaljubljenika i zašto ja definitivno sudjelujem u tome i želim da se nastavi, su igrači. Naime, puno puta sam rekao, 6 mjeseci pauze za igrača može značiti gubitak, de facto znači gubitak još jedne, većeg dijela iduće sezone. To je prvo. Dakle, oni će de facto izgubiti godinu dana nekakvu igračku u svojoj ne dugim karijerama. To je definitivno. Tako to vidimo iz onih primjera dugih ozljeda gdje se neko vrati nakon ozljeda i treba mu jako dugo da uhvati ritam. To je prvo. A drugo, u ovoj situaciji gdje ljudi gledaju evo Bjelorusku ligu, velika većina će sad gledati Bundesligu, ali sigurno će više onih koji gledaju nogomet gledati Hrvatsku ligu, pa ipak smo mi vice prvak svijeta i neko će pogledati to, u krajnjem slučaju menadžeri, oni koji bi inače gledali Englesku, Francusku, Talijansku, Nizozemsku i sve ove druge, naglo će imati u izboru osim Bundeslige i Hrvatsku. I to će nastaviti u jedno ogledalo, u jedan izlog. Hrvatska će biti druga liga na svijetu u tom trenutku. U tom smislu da. I to će nastaviti u jedan izlog i igrače i klubove koji će u konačnici se možda pozitivno odraziti na njihove karijere. I ja to iskreno od srca želim. Svima njima i svim našim klubovima. Da, spomenuo u krajnjem slučaju ispričavam se kad se nastave kvalifikacije za evropska natjecanja, u 8 mjesecu, naši klubovi će imati 3 mjeseca na natjecateljske sezone iza sebe, za razliku od nekih koji će doći nakon 6 mjeseci pauze. I naći ovu situaciju koju je Ivan govorio, da se nakon 6 mjeseci ponovo upoznaju i to u kvalifikacijama za daljnje natjecanje. Tako da mislim da je to sve skupa jedan značajan razlog zašto treba nastaviti. Da, definitivno. Spomenuo si ove
troškove koji su zaista enormni. Ovdje recimo računaju da bi par tvrtki koje se bave posredno ili neposredno Premier Ligom moglo propasti ukoliko se sezona ne nastavi, a ne znam točno koliko se iznosi za koliko će izgubiti svi oni koji su na neki način u tom poslu vezano ili za dresove ili kroz nekakve druge marketinške stvari, ali izravno vezano za televizijska prava kažu da bi moglo biti, ona prva cifra je bila milijardu eura, pa su onda rekli milijardu funti, sada je ta iznos nešto veći od milijardu i pol funti samo od vraćanja, dakle novaca koji su već kojega su već primili na račun naknade za korištenje televizijskog signala, odnosno za televizijska prava. Dakle, enormni su iznosi i tu pričali smo u onom prvom dijelu. Na jednoj strani je ljubav prema nogometu, a na drugoj strani su i ti ljubav prema novcu, koji definitivno će pogurati sve skupa da to krene ponovno. E, Neven, ti si tamo in medija sres, pa sam te zapravo htio tebe pitati jednu stvar koja mi se mota po glavi već jako dugo. Jer kakav god sam čitao financijske analize po najozbiljnijim medijima, svi su složni o tome da je liga koja je zapravo u najvećim problemima na globalnoj razini engleski championship. Zbog toga što su imali strukturirane iznose izdvajanja koji su bili najviše na stranu individualnih primanja igrača. Dakle, nijedna liga na svijetu ne izdvaja relativno gledajući toliko za plaće koliko championship. Koliko se tamo upalilo crveno svjetlo za championship i kako je uopće priča, kako će ga spasiti? Pa evo, znaš šta, sad klasičan odgovor ono tebi pandita kad nekoga imaš s druge strane je baš mi je drago da si me to pitao. Ali ovo pitanje je zaista tako, je baš mi je drago da si me to pitao. Zato jer, pa ni ovdje isto, gotovo nitko ne priča o championshipu i potpuno si u pravu sa ovim podatkom. Dakle, ukoliko se championship ne odigra, tu će oni biti u puno većim problemima naravno nego premijer ligaši koji imaju prihode i sa drugih strana. I ovdje se govori da ukoliko se ne počne, dakle, liga, ukoliko se ne nastavi sezona u championshipu, onda će recimo tamo one momčadi koje su rangirane od 15. mjesta nadalje doslovno morati naći neki drugačiji oblik financiranja, odnosno pitanje hoće li preživjeti. Vjerojatno mnogi od njih neće. Prvih nekoliko momčadi, odnosno klubova, svrha su prilično sigurni, imaju iza sebe neko bogato financijsko zaleđe, ipak su to klubovi koji su u posljednjih nekoliko sezona ili dofinancirani ili u potpunosti prodani, pa onda imaju nove vlasnike koji računaju da će nastaviti taj biznis. A ovi malo slabiji, uvjetno rečeno, iako je Championship definitivno super jaka i super bogata liga, oni bi se čak mogli ugasiti. Dakle, jako veliki problemi su u Championshipu, ali nekako se šlepaju uz Premier Ligu i za sada, a mislim da se tako nešto definitivno neće dogoditi. Ukoliko se u Premier Ligi nastavi natjecanje, nastavit će se i u Championshipu. Dakle, neće ići na odvojenu varijantu kao što je to u ostalom vidimo u mnogim zemljama i napravljeno već. Dakle, ugasile su se druge lige. Ja ću se uplesti ovu diskusiju, mada nije čisto medicinske prirode, ali ja mislim da će nakon ovoga, da će ova cijela ova godina, jer ja ne mislim da će ove sad pokretanje se nogomet oporaviti i sumnjam da će se od ovoga oporaviti idući cijelu godinu, da će dovesti do toga da će se mnogi klubovi, nažalost, ugasiti, ne nađe li se nekakvog načina da im se pomogne. To je broj jedan i broj dva, morat će se uvesti nešto što je onaj salary cap ili kao što imaju NBA ili nešto slično, jer ovo zapravo je otišlo, te mjere se otelo kontroli da velika većina klubova ne može ispoštivati, čak ni ovi najbogatiji neće moći ispoštivati ugovore prema igračima. Pa svjedoci smo toga da su mnogi, već najveći klubovi već smanjili igračima plaće i da su te plaće za sada uvjetno smanjene, ali će trebati jako dugo da se cijela ekonomija oporavi od toga, onda i ona ekonomija koja je vezana uz nogomet. I neka rješenja će se morat naći u vrlo doglednoj budućnosti ako ne želimo da nam i neki od najvećih klubova zapravo propadnu. Ne znam šta misli Ivan o tome. Pa mislim, nešto poput salary capa u strogom smislu riječi je moguće samo u zatvorenoj ligi. Dakle, tako nešto europske lige nisu.
U slobodnoj interpretaciji salary capa u Europi on postoji, to je financijski fair play koji ima neke instrumente salary capa i koji je bio prema nekim klubovima prilično rigorozan. Recimo Manchester City je tako izbačen iz Lige prvaka za narednu sezonu, sad ćemo vidjeti što će s time biti. Ne? Ono što bi bio problem te mjere, to jest zašto ta mjera u ovim okolnostima također ne bi puno toga donijela, je isti onaj razlog zbog kojega ne donosi ni u Americi. Jer klubovi troše ono što jesu zaradili. Problem je da to što su zaradili, toga odjednom nema. Niko nema ono što kažu Amerikanci contingency plan. To jednostavno nije takav biznis, nego se lova jako brzo dobiva i jako brzo troši. I nema, dakle, samo država i neke valjda najveće naftne i elektronske kompanije su u takvoj situaciji da mogu utaložiti nešto love za crne dane. Sport u principu nije takva djelatnost, tu se lova jako brzo vrti i jako brzo troši. I sada naći neki model gdje bi zapravo se to spriječilo, bi značilo zapravo pričati o potpuno novom modelu sporta i financiranja u sportu na skroz globalnoj razini, a da ne pričamo o sportovima koji bi cijeli mogli postati poluamaterski. Koji su zapravo bili profesionalni sportovi, a nakon ove krize kojima zapravo ono što će se dogoditi, gdje nije kao u nogometu za vrhunske klubove da je game day ticket, dakle karte za dan utakmice 15 do 20% godišnjeg proračuna, nego 70 ili 80%, kao što je slučaj recimo u rukometu ili čak i u europskoj košarci dobrim dijelom, tu će još problemi biti eksponencijalno veći. Mi ćemo morati reevaluirati cijelu sportsku proizvodnju. Apsolutno se slažem s time i to su zapravo, mi ćemo dugo vremena osjećati posljedice ovoga, ali sam siguran da će nakon ovoga mnogi ili barem oni pametni uvesti contingency plan. Zato što ovo je nešto što se može dogoditi, pokazatelj je vrlo brzo ponovo. SARS, tako. MERS, sada korona, za par godina bilo što prirodom, uslijed globalizacije i činjenice je da ti danas dođeš do bilo kojeg dijela svijeta, puno su veće interakcije, fizičke interakcije među ljudima i vidjet ćemo šta zapravo morat će se imati nekakav contingency plan od sad pa nadalje. Ja znam da ga ja osobno planiram isto tako imati kad se oporavimo od ovoga. Da, jedino što meni pada na pamet je da UEFA urgira na svaku ligu pojedinačno, da svaki klub proporcionalno svojim primanjima, dakle u nekom postotku 10 ili 20%, kao u slučaju kao što je s mirovinama, uplaćuje u neki fond koji se onda redovito isplaćuje nazad, ali i obnavlja i koji je predviđen za ovakve situacije. Da. Ono što čega se ja jako bojim, da će najbogatiji klubovi tome reći ne. I da će onda kao i obično krenuti priča o Superligi, nečem slično. Baksta, Ivan i ja smo se čuli prije ovog razgovora, pa smo onda odlučili da te iskoristimo, da ne pričamo samo o koroni, da ovo ne bude još jedna korona emisija u ovo doba, već da pričamo i o sportskim ozljedama. Općenito, u nogometu i u ostalim sportovima, mislim da je to jedna jako široka tema i da bi tu sad mogli provesti nekoliko dana razgovarajući s tobom na tu temu, ali ajmo barem probati nekako malo čuti kakvi su trendovi trenutačno u svijetu, odnosno jedno najšire, najbanalnije, možda i najgluplje pitanje, kakva je trenutačna situacija u nogometu? Koje su ozljede najčešće i koje predstavljaju najveće probleme, ajmo to tako reći? I dalje ostaju ozljede koljena, one koje su i najčešće i predstavljaju najveći problem. Mislim, najčešće su naravno mišićne ozljede, ali ozljede koljena, pogotovo one teške, i dalje predstavljaju najveći problem, jer vrlo često znače dugotrajni izostanak, a ponekad i career ending. Činjenica je da ako gledamo današnji nogomet u odnosu na prije svega 15 godina unazad, da igrači dulje traju. Imamo primjere Ronalda, Olića, Luke Modrića, Mesija, Rakitića, svih. A skoro svi top igrači igraju do skoro dulje traju. Da. To samo pokazuje da su zapravo investicije u prevenciju, u trening, promjene, rekao bih, u filozofiji života samih tih igrača. Isto tako, koji su od malih nogu odgajani na način da je zapravo
njihovo tijelo sredstvo za rad i oni se doslovce tako prema njemu odnose, uz razvoj naravno trenerske znanosti pa i medicinske znanosti, dovelo do toga da oni traju dulje. I da su recimo oštećenja koje taj nogomet na njihov organizam proizvodi ili ostavlja daleko manja, ajmo to tako reći, i da bez obzira što je nogomet zapravo postao brži i zahtjevniji fizički nego što je bio prije samo 15 godina, su oni spremni te napore podnijeti i da su očuvaniji. S druge strane, nije tajna da se u njihovo očuvanje zdravlja ulažu enormni iznosi novaca, osobito klubovi, to ovi najbogatiji koje smo malo prije spomenuli, koji imaju medicinske službe dostojne manjih bolnica. Za oporavak koji je vrlo individualizirani pristup ima i nije, mene to zapravo ne čudi. I sretan sam zbog toga, zato što je, uvijek sam govorio da je vrhunski sport zapravo dijagnoza bolesno stanje organizma, jer su ozljede i procesi ovih mikrotrauma i trošenja organizma izuzetno ubrzani i ostavljaju posljedice na njih. S druge strane, sam sretan vidjeti da igrači tipa Mandžukića u svoje 35. godine i mogu igrati na ovako visokoj razini, ili Cristiano Ronaldo koji je doduše stroj, ali i naši igrači ga slijede. Pa pogledajte Luku Modrića u 35. godini igra. To će biti zapravo sad interesantno vidjeti kako je na te igrače ova pauza ostavila traga. Jedno pitanje samo kad si spomenuo ovaj promjene, recimo, pa svakim danom, a posebno nekako, ako uzmemo u obzir nekoliko godina, sjećaš se one ozljede Eduarda? Vjerujem, naravno, sjećaš. Naravno. U današnjim uvjetima da se tako nešto dogodi ponovno, ne daj Bože, je li bi povratak na teren njegov bio brži? Ne vjerujem da bi bio brži, ali bi možda cijeli pristup bio još intenzivniji, rekao bih. Mislim, to se doduše dogodilo Eduardu u Arsenalu, gdje bi čovjek očekivao najbolju zdravstvenu službu na svijetu u ono doba. Međutim, ja mislim da ono što je on dobio kod nas je bilo bolje i više. Možda i zbog toga što je tamo u Arsenalu on bio jedan od njih 30, a ovdje je bio jedan jedini kojemu smo se svi posvetili. Činjenica je da, ako ćemo iskreno gledati, njegova karijera se nikad nije oporavila nakon te ozljede do onoga što je bila karijera. Ne kažem da se on nije oporavio, ne znam, ne mogu reći, to bi neki veći stručnjak od mene mogao reći da li se u njegovoj igri primijetila razlika, ali činjenica da mu se karijera nakon te ozljede nije nikada oporavila. A imam ja jedno pitanje, baš kad pričam o Eduardu, ovoga, nešto o čemu smo puno spekulirali sa svim ljudima s kojima sam pričao, i zapravo te ozljede koje se dogode, sad ću možda malo zahtijevati da izađeš izvan svoje struke, ali siguran sam da i o tome dosta znaš. Čak i kad se sanira fizički dio, ostaje strah od ponavljanja, od boli, od svega ostalo. Koliko se danas zapravo u vrhunskom nogometu bavio sa tim mentalnim aspektom i jesu li svjesni zapravo, čak i na top razini nogometa, tog problema? Dakle, apsolutno da. Apsolutno da. Ja mislim da bi tu, recimo, pomoć Eduardu bila daleko bolja nego što je bila. E, tako i ja mislim. Ne? Na tom aspektu. Recimo, znam sasvim sigurno da u nekim od vrhunskih klubovima imaju yoga učitelje kao dio tima, ne zato da bi ih, ti očekuju da će oni njima nešto pomoći, ali recimo koji s njima rade vježbe disanja. Imaju psihologe unutra koje rade na njihovom samopouzdanju. Sasvim sigurno tu trebao bi tu jedan značajniji pristup. Ovo što si rekao je apsolutno točno. Pa svi znate kad se dogode neka prometna nezgoda da još mjesecima nakon toga imaš PTSP. Pa mi ovdje u Zagrebu koji smo prošli potres, svi imamo PTSP. Sad za vrijeme ovog razgovora 5 puta je nešto iza mojih leđa zagrmilo, imitiralo onaj zvuk koji je bio ono jutro u Zagrebu. Ja sam odmah se ukočio i čekao, gledao da li mi se tresu čaše iza leđa, da li je to potres ili nije. Sve su to znakovi PTSP-a. Ne mislim ja da je to na svjesnoj razini, ali na podsvjesnoj razini to sasvim sigurno ostaje. I jedan jaki suport na tome području ima, i tu smo postigli ogroman napredak u odnosu na ono što je bilo kad se Eduardo ozlijedio. Od te ozljede je prošlo, ja mislim, 12 ili 13 godina.
To je bilo prije, prije dakle 2007. ako se ne varam. 2007. da. Tako je. Prije Austrije, ali mislim da 2008. zapravo na proljeće. Prije prvenstva u Austriji. Sad se ne sjećam da li je to 2007. ili 2008. ali u svakom slučaju prošlo je 12-13 godina od te ozljede i tu su se definitivno neki stavovi promijenili. I samo ako te mogu iskoristiti za još jedno pitanje što sam nevjerojatno najavio da me jako zanima zbog situacije u drugim sportovima gdje je ta tema još aktualnija, ali sada se potegnula i u nogometu, a to je oko opasnosti igre za sam mozak. Dakle, skandinavske zemlje pa i Njemačka i Nizozemska su najavili da djeca do 11-12 godine više neće smjeti igrati glavom, jer se zaključilo da to može prouzročiti trajno oštećenje. U ragbiju su uvedene recimo drakonske kazne za namjerne udarce u glavu, u američkom fudbalu su bile velike tužbe na tu temu i tako dalje. Kakav je trenutačna pozicija struke po tom pitanju za nogomet i dokle se tu došlo? Dakle ovako, odmah da tu riješimo jednu stvar. Interes oko toga svega je počeo onda kad su američku prvo MSL tužili odvjetnici i dogovorili se na sudu, pa su onda u Velikoj Britaniji krenule tužbe u ime igrača koji su dobili demenciju i onda se naravno pod utjecajem javnosti pojavio čitav jedan pokret vezano za to. Dakle, prvo, govorimo o dva različita entiteta. Jedno je potres mozga, a drugo su udarci glavom. To su dva potpuno različita entiteta, dva potpuno nepovezana entiteta i dok za jedan znamo jako dobro da je podcijenjen, to je potres mozga i u nogometu, osobito ponavljajući potres mozga, dakle potres mozga koji je nastao nakon što se nisi oporavio od onog prvog potresa mozga, može biti ne samo career ending, nego može biti životno ugrožavajući. I opisano su slučajevi smrti koji su nastali nakon drugog potresa mozga u relativno kratkom vremenu. Imamo u krajnjem slučaju u Hrvatskoj primjer igrača koji su zbog potresa mozga završili svoju karijeru, nažalost, puno prerano. Naš legendarni vratar Joe Didulica je zbog toga što je bio vrhunski vratar, ogromno srce, ali neuki vratar, nije prošao vratarsku školu, on je krenuo, on je negdje, ja mislim, iza 18. 19. godine krenuo braniti. Zapravo je bio, a bio je jednog nevjerojatno hrabrog, čak nepromišljenog srca, on je glavom išao na koljena. Samo u ono vrijeme što je bio sa mnom u reprezentaciji, ja se sjećam 4 potresa mozga. Dakle, wow. u periodu od jedne kvalifikacije, ali on je igrao u onom periodu pod Cicom Krančarom 2006. Je li tako? 2004. 2006. Tako je. Dakle, još plus ono što je poslije, nažalost, zadobio i usvojio u Nizozemskoj, to je na koncu završilo njegovu karijeru sa ozbiljnim neurološkim posljedicama. Koliko ja znam, poslije sam izgubio, naravno, ga iz praćenja, ajmo to tako reći, ali ja znam da je on karijeru završio nakon jednog od brojnih potresa mozga koje je imao, zbog neuroloških posljedica u smislu tresenja, nestabilnosti i tako dalje. Dakle, to je nešto što se i tu cijela priča ova sa onom concussion break i sa procjenom potresa mozga na terenu. Problem je što je to nešto što je podcijenjeno. Podcijenjeno je prvenstveno od strane trenera i od strane igrača. Doneseno je, kao što znaš, pravilo da liječnik je onaj nakon 3-minutne pauze koji može odlučiti da igrač će nastaviti ili ne. Ali ja moram reći da onaj koji bi u nekoj situaciji odlučio da Messi neće ili Ronaldo nastaviti igrati, mada Messi tvrdi da može. Ja sam to doživio. Igrač vam tvrdi da može, on osjeća da može. I on kaže mogu. I onda se na poluvremenu ne sjeća cijelog dijela, izgubi cijelo poluvreme. Da, zbog toga u NFL-u posebna komisija pregledava igrača, a ne od kluba komisija. Tako je. To je jedna od opcija u nogometu isto bila da neki liječnik koji je sa strane odlučio, međutim, sa druge strane, kog tog igrača bolje poznaje od njegovog vlastitog liječnika. Ali je problem da je taj vlastit, dakle, i tu ima problema. Neko može izgledati kao da ima potres mozga cijeli život. Ali to zapravo treba vidjeti. Liječnik koji ga poznaje bi morao vidjeti da li on zapravo stvarno ima potres mozga. Ima tu jednih i drugih, istina je vjerojatno u sredini. Činjenica je
da je strašno teško trpiti pritisak klupe i igrača samoga da on to nastavi. Što se tiče udaraca glavom, radi se puno. UEFA je platila dva istraživanja trenutno, provode se, pri kraju su, mislim da se rezultati objavljuju. Vrlo su zainteresirani UEFA za to sve skupa. Ali UEFA s druge strane pokazuje i jednu dozu zdravog razuma. Naime, ne postoji način da mi sada retroaktivno ustanovimo da li su te demencije posljedica udaranja glavom ili stila života koji je bio povezan sa nogometašima i nogometom iz 60. i 70. Jer ako je on cijelo vrijeme pio sa vrijeme toga, partijao i živio, rekao bih, aktivno i koristio sve blagodati života, onda je postoji mogućnost da su oštećenja mozga nastali kao posljedica takvog načina života. Osim toga, ako se sjetite lopte mog djetinjstva, a i vašeg, one baltice popularne, koja je u pravilu bila istrugana na asfaltu ili na kojem betonu na kojem smo igrali, ili ako nismo imali sreće na onom lešu u crvenome, i ona kad se napila vode, ona je imala suha 900 grama, a puna vode jedno 4 kg. I tako kad te pogodila u glavu, nakon toga više nisi igrao glavu. Ako si preživio taj udarac. Dakle, šalu na stranu, različita je lopta. S druge strane, današnje lopte razvijaju ogromnu brzinu. Značajno su brže od tadašnjih lopte. Teško je, makar uveli, u ovom trenutku ja mislim da ne postoji dijagnostički alat kojim bi mogli sa sigurnošću utvrditi promjene na mozgu koje nastaju na osnovu udaraca. Ima različitih filozofija. Jedna od filozofija sasvim sigurno jest da udarci, ja se bojim onih udaraca na koje tijelo nije pripremljeno. Dakle, udarac glavom je pripremljeno, muskulatura je pripremljena, igrač očekuje, igra kontrolirano i tako dalje, upotrebljava obrambene mehanizme. Ja se bojim udaraca loptom s leđa ili sa strane, kada on padne kao pokošen. To su oni udarci kojih se ja bojim. Definitivno ja podržavam one koji žele utjecati na igranje glavom u dječjoj i adolescentnoj dobi, jer je dječji mozak itekako osjetljiviji na udarce u glavu zbog svojih raznih specifičnosti. I kao mozak u razvoju, apsolutno se slažem s time da bi na neki način to trebalo kontrolirati. Da li ukinuti skroz ili uvesti lakše lopte, mada one već imaju lakše lopte, uvesti posebnu vrstu treninga na kojem se to radi, inzistirati da igraju nogom kad god mogu, a onda izbjegavati igru loptom, igru glavom, ne mogu reći što je konačno rješenje, ali sasvim sigurno treba na tome raditi. I UEFA i Hrvatski nogometni savez rade na tome da se i pratimo. Mi ne može nogo, Hrvatski nogometni savez ne možemo očekivati da naša zdravstvena komisija na relativno malom uzorku donese nekakve takve stavove, ali pratimo stavove UEFA i sasvim sigurno ćemo reagirati momentalno kad to bude i pratimo. Znam da mnogi savezi su to zabranili. U Velikoj Britaniji su zabranili igranje, ja mislim, do 14 godina. Glavom u Americi je ono zabranjeno isto tako. Da li je rješenje da se nosi zaštitna oprema u smislu onih šljemova? To ćemo morati vidjeti. Nogometna igra će doživjeti mnoge promjene u idućim desetljećima. Ja bih volio da one budu provocirane zaštitom zdravlja, a ne zaštitom novaca od tužbi. Mada ne možemo ni jednu ni drugu isključiti. Dobro, Bakta, sat vremena, ako se ne varam, je prošlo, je li tako? Ivane, ako imate... Ugodno je društvo 2, po svojom vlastitom iskazu psihopata, bilo je izuzetno, brzo je prošlo. Da, vjerujemo da se inače družiš sa pristojnim ljudima, ali evo, ovo je bilo tvojih sat vremena. Ovo je bila jedna krasna promjena. Odlično. Dobro, dečki, hvala puno još jednom, Bakta, posebno tebi, naravno, na tvom dragocjenom vremenu, evo što si ga odvojio. Za nas mogli bi razgovarati, evo, to je već onako floskula, kažu satima, ali zaista bi mogli razgovarati satima da nemamo osjećaj da su prošli. Ništa, nadam se da će nas korona ostaviti što prije na miru i da ćemo onda uživati svi u sportu općenito i posebno u nogometu kojega najviše volimo. Ivane, ti dalje na posao. Bakta, ti dalje na posao isto također. Tako je, bavim se upravo povratkom novina, na nogometu, odnosno pokušavamo to izvesti na siguran način.
Hvala na pozivu, ostanite odgovorni i prije svega ostanite zdravi. Hoćemo. Hvala vama i hvala svima, naravno hvala gledateljima što su bili s nama. Ljudi, čao. Lijepi pozdrav. Ženja, bok.